U današnjem videu ću vam ukratko objasniti što morate odmah nakon rođenja djeteta učiniti. Nakon što beba dođe na svijet, uglavnom ne razmišljate o papirologiji i sličnim stvarima. Ali ipak neke stvari ćete morati relativno brzo nakon rođenja obaviti. Idemo nakon uvoda. Sada idemo redom. Prvo, ako ste zaposleni, javite poslodavcu, jer u slučaju da ste radili do samog rođenja djeteta, 8 tjedana nakon rođenja djeteta ne smijete raditi, jer ćete se nalaziti u Mutterschaftsfristu. Znači, zakonski ne smijete raditi u tom periodu. Dok se nalazite u Mutterschaftsfristu, imate pravo na Mutterschaftsgeld. Gore u desnom kutu je link na video u kojemu smo govorili što je to. Sada, nakon toga bi trebali prijaviti rođenje u općini ili Standesamtu. Svako rođenje se mora u roku od tjedan dana prijaviti. I to u općini u kojoj je dijete rođeno. To mora učiniti jedan od roditelja. I nakon upisivanja djeteta u registar rođenih, napokon ste potvrdili rođenje i egzistenciju djeteta. Potvrda koju ćete dobiti zove se rodni list. Za prijavu će vam biti potrebna potvrda o rođenju koju ćete dobiti od bolnice, liječnika ili babice. Ako je dijete rođeno u bolnici, zapravo je bolnica zakonski zadužena za ovjeru rođenja djeteta. A ako se dijete rodi kod kuće, za izdavanje potvrde zadužen je vaš kućni doktor, babica ili ginekolog. Koji su još dokumenti potrebni za dobivanje rodnog lista ovisi o mjestu gdje živite i o vašoj nacionalnosti. I najbolje se posavjetujete u općini. Znači, otiđite u Standesamt i pitajte što vam je sve potrebno da bi prijavili rođenje djeteta. Koji sve dokumenti. Kod prijave rođenja morate navesti ime i čije će prezime dijete nositi. Ako u nekim slučajevima još niste odlučili, imate mjesec dana vremena da to naknadno upišete. Ispod videa ću vam staviti link na checklistu što sve morate i gdje napraviti nakon rođenja djeteta. To će vam uvelike pomoći da ne zaboravite neke vrlo važne stvari na koje imate pravo. Evo, to bi bilo ukratko što se tiče stvari koje morate napraviti odmah nakon rođenja djeteta. Htio bih još samo reći, ako ste duže od 8 godina u Njemačkoj, znači samo jedan od roditelja dijete odmah ima pravo na njemačke papire, znači na njemačku putovnicu, na njemačku osobnu iskaznicu. Ako niste, to ćete morati izvaditi sve u državi iz koje potječete. Znači, morat ćete otići u vašu ambasadu ovdje u Njemačkoj i izvaditi putni list s kojim ćete moći preći granicu. Napomenuo bih samo da putni list možete izvaditi samo uz nazočna oba roditelja, znači mora i mama i tata doći izvaditi putni list. To je naravno iz sigurnosnih razloga, ima svega. I još bih htio napomenuti da gdje god krenete, prvo nazovite, napravite termin, jer u ovo doba pandemije nećete nigdje moći ući bez termina. Znači, napravite termin i u Standesamtu i u ambasadi, gdje god morate ići, prvo nazovite i napravite termin, jer nećete moći nigdje ući samo tako i čekati. Evo, to bi bilo to ukratko. Hvala svima koji me pratite. Vidimo se u idućem klipu. Pozdrav ljudi!